Tanja Cerinski-Štimac i Ana Matutinović poslovne su suradnice i prijateljice koje dobro znaju kako ćemo se odjevati ovog ljeta. Stoga se po modne savjete k njima uputila Lana Pavić. Kada imate posao koji se odvija pred očima javnosti, često je izbor odjeće zadaća koju je najbolje prepustiti stručnjacima. To sam i sama odlučila, pa sam Ani i Tanji poklonila povjerenje da mi pripreme klasični poslovni i nešto ležerniji stil. Dok smo razgovarali o tome koje bi komade odjeće trebala imati u svom ormaru, doznala sam više o tome kako su se ove dvije ekonomistice našle u svijetu mode te postale poslovne suradnice. Ljubav prema modi je uvijek bila tu. Znala sam da neću biti dizajner, modni. Rekla sam idem probati pa vidit ću gdje će me život odnijeti. Na kraju krajeva našla sam se u pravo vrijeme na pravom mjestu. Diplomirala sam u 9. mjesecu, spletom okolnosti upoznala sam jednu djevojku koja mi je kasnije postala i prijateljica jako dobra. Tražila je zamjenu za svoju funkciju i eto, u 11. mjesecu sam počela raditi i to na poziciji retail menadžera jedne renomirane, ugledne talijanske modne kuće. Tanja je s druge strane gotovo cijelo desetljeće radila u sektoru edukacije, a to iskustvo pomoglo je da danas na drugi način gleda na modu. Svi mi naravno kad otvorimo svoju firmu gledamo da radimo neku promjenu i da doprinesemo nečemu. Mi konkretno ovdje u ovom trendu osobnog stylinga i po pitanju agentura, dakle, radimo neke stvari koje smo sukladno, dakle, Aninom iskustvu, mom iskustvu, nekako se tu spojile, udružile snage. Dakle, totalno smo različite po tom pitanju, ali se zato zapravo jako dobro nadopunjujemo. Skladan međusoban odnos pomaže im da pristupe onima koji od njih traže savjet. Ući u nečiji dom, a onda i u ormar, znači i dotaknuti se onoga što je ponekad i više od mode. Naime, uz dobro posložene kombinacije često raste i samopouzdanje. Stvar mode i tog stila imidža, ono što je naravno uvijek meni bitno i duboko vjerujem u to, da je naš imidž i onako kako mi izgledamo zaista bitan. Dakle, mi šaljemo određenu poruku kako želimo da nas neko percipira, kako sami sebe vidimo. Naravno, tu kreće i od toga kako se mi osjećamo i da li smo samouvjereni u svojoj koži i u svom imidžu i, dakle, tu poruku prenosimo na van. No pomoć privatnim osobama u gradnji njihova stila samo je dio onoga čime se ove poduzetne mlade žene bave. One su u prvom redu agentice velikih modnih kuća. Radimo sa brendovima u koje zaista vjerujemo. To je ono što bi, kako bi trebalo biti. Dakle, ako radiš u nešto što ne vjeruješ, inicijalno to može biti dobra ideja ili profitabilno. Ali vjerujem da to nije održivo zapravo. Ono što je održivo je to da radiš ono što voliš i da ti to zaista radiš sa dušom. Dakle, Ana i ja ne radimo u nekoj korporaciji, ne odrađujemo neku svoju funkciju negdje u firmi i stvarno na svu sreću možemo raditi nešto što zaista volimo i što vjerujemo. I tako da mi nemamo radno vrijeme, naravno. I kad god radimo, ne osjećamo se da radimo zapravo. To je nešto što imamo neki cilj u glavi, neku misiju i želimo, kao na primjer, razvoj jednog brenda. U opisu ovakvog posla je narudžba kolekcija, praćenje i unapređivanje prodaje, snimanje marketinških kampanja, ali i ono što se naziva visual merchandising. Visual merchandising, ja uvijek volim reći da je to zapravo business card, to je posjetnica svakog dućana, jer kada vi uđete u dućan i kad vidite izloge, to je ono što vas prvo privuče ulasku. Ljudi možda misle da je cijela kolekcija nasumce složena u dućanu, ali vjerujte, to je velika filozofija gdje se točno zna di šta i u kojem periodu zapravo sezone treba biti pozicionirano unutar dućana. Isto tako i sa izlozima. Točno se prati neki raspored, program i jako dobro je promišljeno na koji način privući kupca izvan dućana da upravo uđe u taj dućan. Iznenadili biste se zapravo koliko neka stvar koja stoji u trgovini, kada se stavi u izlog, doslovce zna planuti u minuti. Tako da tu su i kampanje, svaki recimo brand zna, ima određen timeline, to jest raspored kada nešto mora ići u izlog. Kada recimo svjetska kampanja izlazi sa nekim odjevnim predmetom, tada to naravno u tom periodu mora ići u izlog, makar to bilo u Zagrebu gdje ta kampanja nije trenutno aktualna.
Tako da filozofija je oko toga, nije to nešto bezazleno, jako je tu promišljenih stvari i jako se dobro zna da je to alat kojim se privlače kupci i kojim se zapravo prodaje roba. Industrija mode, posebno one visoke, itekako je bila pogođena svjetskom pandemijom jer su se potrebe i navike kupaca promijenile. No polako dolazi do oporavka pa ćemo ovog ljeta, tvrde znalci, nositi puno pastelnih boja, nijanse žute, puno lana i lepršavih haljina, ali i kombinezona koji se vraćaju na velika vrata. Pritom je dobro ne zaboraviti ono najvažnije. Moda je isto tako igra. Smatram da trendove treba uzeti u obzir, ne ih slijepo pratiti i podržavam onu da zapravo kvaliteta je ispred kvantitete, jer zapravo nema ljepšeg, bar meni osobno kada u ormaru vidim nešto prije, što je kupljeno prije 10 godina i dan danas s guštom nosim taj komad.